stručnjaka, možete imati odgovor na pitanje zašto se ne pada po bivšoj sezoni i visokom dijelu često. Ima više razloga, sigurno da rani početak sezone uvjetuje to, da imaju problema ako se na kraju ne ostvari taj plasman u kojem stalno na neki način nadbilo koje da ne jedno opterećenje. I mislim da je tu problem. Onda je sljedeći problem što nakon ispadanja neprođenja Europe dolazi do zasićenja, što je u ligi situacija kakva je, da je praktički jedna komotna situacija u smislu bodovnog salda, da je napred se zna ko će odraditi to prvenstvo do kraja u smislu osvojiti prvo mjesto, da je tad pada tenzija. I to je moj najveći zadatak, da momčad vjerujem da prvenstvo počinje 18. veljače i da ono što je bilo, to je prošlo, da se tablica radi sad od 18. veljače, da kažemo da u svakom treningu budemo do kraja ažurni, da nastavimo izvlačiti potencijale iz pojedinca, da im nastavimo staviti u politiku i da onda taj isti politik svako njih koji nešto iz utakmice udigne i dovede na stanje koje se malo prigovorio koje nam je pripada. Ja bih samo dodao ovdje, kad je Ante nabrajao ove razloge, meni se čini jedan od isto takvih malih razloga koji, ali ne manje važan. Momčad prvi puta nakon dugi niz godina, evo ja sam tu od 2005. godine, ovo je prva pauza gdje Momčad ima pravi odmor. Naši do sada ljetni odmori su 15 dana maksimalno, zimski odmori su bili kroz ovu Euroligu, još prije par dana bi se igrala, isto su bili vrlo kratki i Momčad i zbog nekih onih razloga i reprezentativnih akcija, mladih reprezentacija nije imala pravi kvalitetan odmor isto tako i bila je dosta izravnana i uz sve ove razloge koje Ante naveo, ali mislim da je ovo isto jedan onako da treba malo se odmaknuti, ovi sad mjesec dana koliko su oni maknuli da će im puno značiti i da će biti puno kvalitetniji kad se vrate nego da je bio odmah kraći. Ja sam bio nogometaš dugi niz godina i znam koliko je znači ta pauza kad se malo odmakneš i koliko to i za psihu, i za glavu, i za tijelo znači. A mi objektivno, evo, kad izanalizirate svaki odmor od unazad zadnjih kad smo počeli igrati Euroligu, nije bio duži od 15 dana. Iskustvo sam treba, gospodin Đačić, vjerojatno imate koncepciju, imamo već viziju, da se ona bitno razlika od Kružine i mislim možda su neki igrači zapostavljeni, neki igraju previše. Jedno je kad ste gore na tribini i kad gledate utakmice, drugo je kad ste stavljeni uđete u slačionicu i kad imate svakodnevne podržaje prema momčadi i onda vidite na koji način kao pojedinci reagiraju. Ono što je važno, mislim čak da sustav, da ste spremni, ima taj termin sustav, nije toliko bitno koliko je bitna koncepcija, odnosno plan igre, na koji način se ponašamo za vrijeme utakmice. Znači u svim ovim segmentima nogometne igre. Mi ćemo morati početi igrati nogomet na 2 gola. Znači morat ćemo početi igrati nogomet zato što se igra u Europi. Problem je što ovdje nemamo pravo podržaja kada je u pitanju igra prema nazad, a isto tako je problem što kad je u pitanju završnica, kad gledamo europske utakmice, onda po meni sa premalim brojem igrača dolazimo gore i dok Dinamo dođe u situaciju, a to moramo početi rješavati sutra, da Dinamo u Ligi prvaka sutra izgubi utakmicu sa 4, 3, 5, 4, onda ćemo mi biti momčad. Onda ćemo biti momčad koji će svakom pariru. Znači, moramo igrati za gol više, moramo igrati, ja sam pogledao da su utakmice bolje, da se dobije 3-1, odnosno 3-12, da se dobije 1-0. Znači, to je nešto što je osigurano kroz ideju, kroz viziju igre, kroz plan igre, ali to ne ide bez svakodnevnog naravno rada. To nije dođemo u subotu, kad momčadi kaže dan sigurno tako se tako. Ja sam to nikad u životu nisam spomenuo igračima da igraju nešto što nismo na treningu radili. Nikada. Tako da sam siguran, s obzirom da ovdje postoji talenta, postoji posljeda, da ćemo se mi vrlo brzo prepoznati, da ćemo se vrlo brzo naći, da će Dinamo na proljeće izgledati kao što je drugačije. Koji sustav ćete preferirati? Imate neku činjenicu?
Sustav. Pa sustav se bazira na igri 4 igrača od kraja. Ovo sve drugo, rekao sam malo prije, stvar je na koji način se organizira igra i kako se koncepcijski momčad ponaša kroz faktički raspored igrača, kako posljednjih ima opet, da li stojimo gore sa 2 ovako ili stojimo ovako, ili su 4-2-3-1, 4-3-3 ili 4-4. Uglavnom, bazira se na ove dole zadnje linije, jel? A ovo drugo su sve varijacije. Interesujemo biti robovi sustava, ja vam kako ja vam utakmice se mnoge stvari dešavaju koje ne možeš uvijek koncentrati. Onda je bitno da je momčad obučena da može reagirati u datom trenutku. To je da se igrati momčad. Pogledajte da utakmice faktički mijenjaju sustav. Ali koncepcija i vizija što treba raditi, kakva organizacija i plan igre i mora biti svakom jasno na terenu. To je zadatak trenera. Isto tako zadatak da momčad da ideju, pogotovo prema napad. Slagati obranu je prvi najlakše. I momčad se gleda, kvaliteti momčad se gleda kako igra kućni, kako igra van. Jer vani svak se može zatvoriti 4-5-1, 4-1-4-1, ali kući gdje ti moraš kontinuirano to isto potrebno koji te čeka razgledostno napadati, dolaziti u situaciju da stvara šanse da postižeš zgoditka, istovremeno da osvijetiš svaku njihovu namjeru da te pod navodnicima ozlijedi, odnosno da te iskomplementira utakmicu, to je isto Znači, utakmica se igra na 2 gola, svi moraju, uglavnom svi moraju organizirati prema napred, ali isto tako to je protiv posljednji lopta, možda ponaša momčad koja se zna braniti ili na polici protivnika ili na Je li vaš zadatak navijače na stadionu? Mislite da što je Dinamo ući igrati na 5-4 na 1-0, pratiti publiku? Mislim da svi oni koji vole nogomet, da rađe dođe u utakmicu da vide 4-5 golova, nego da ne ide nešto. Nisam slučaj Dinamo. Moja filozofija je napadačka i tako će i ostati. Znači, ne bezvalno napadačka, ali sad ću to prvi put spomenuti. Ja ću insistirati, moram razgovarati direktno, da nema premije za 1-0. Dinamo u Hrvatskoj ligi mora igrati stalno na hendikep, ali stalno na hendikep. To znači da mi možemo utakmicu završiti 1-0, ali moramo, utakmicu mora imati gostujući vratar i domaći vratar mora biti igrač utakmice, mi moramo promašiti škart. Ali izraženih situacija, ima dosta situacija da dođe gol, ne da dobijamo utakmice na individualnu kvalitetu. Ko vam je trenerski uzor, ako ima? Trenerski uzor? Pa puno je velikih trenera, puno je dobrih trenera. Iznenađice, moj uzor je, uzor. Možda njega najviše čujem je Mourinho. Iz jednog razloga. Što gdje god došao, vidi se da ga momčad slijedi. I to je nešto što je mene pokazatelj da je on trener, da on vođa. Tako dio sa Portugalom ne pršao, kad bude prvak, pa dođe u Italiju, pa ga slijede tamo na način igre koji je, pa dođe da slijedi, znači da čovjek koji ima sposobnost da vodi momčad koji ima viziju. Momčad ga obožava, momčad ga cijeni. Voli takve velike igrače, takve velike zvijezde nije lako, a on to uspije. I u Engleskoj, i u Španjolskoj, i u Italiji, i u Portugalu. To je strani trenera, naravno. Što će ti biti najteže? To će biti najteže. Meni je ovaj posao veselje. Da se radujem ovom poslu. Ovo je postoje tamo jedna izjava, ja sam pročitao, znači posao koji voliš i nećeš morati raditi. Tako da... Biće mi teško, što neće mi biti teško, znam ću dati ću sebe cijeloga u taj posao i ne vjerujem da već uspjeti se do sada uvijek uspjelo, ako nešto i neću se imati šta prigovoriti. To ću isto tražiti od svojih suradnika, ali to ne samo utakmice, nego svaki dan. Neću vam reći sad jedan sviži primjer veći iz lokomotive. Ja sam tamo došao, to je momčad koja je imala odličan start, koja je ušla je taj rezultatski minus, pa je došla do promjene. I imao sam 4 treninga do ulička. U ta 4 treninga sam ja postavio neke svoje zahtjeve i tako. To treba
završila 2:20 do 5 utakmice. Onda sam izgubio, bio zadovoljan, sam je vidio da postoji ta rezidencija pozitivna između nas, između mene i njih, i da će to biti dobro. I dao sam ozir da će to biti dobro. Ja sam imao pauzu 15 dana, nisam radili, nisam spomenuo ime Hajneta. I kroz te upite, kroz treninge, zadnje 3 dana po utakmicu su svi moji igrači počeli govoriti kako će oni pobijeti Hajduk. Će pobijeti Hajduk. I ja sam rekao da ćemo ih pobijeti i to ćemo ih pobijeti. I mi smo to, čak i moglo ispasti drugačije. Iako nije moglo kad se pogleda kada utakmica bila. Ali je momčad došla goropadno, drsko, hrabro, odlično. Mi smo imali 16-3 ovdje udaraca po golu. Ali to ne imamo. Mi smo ušutnuli po golu u zadnjih 3 utakmice na 50 puta. Što nisu napravili pitava godinu dana. Znači, neke su utakmice, dve smo utakmice dobili 1:0. Znači, kada smo dobili 1:0, dobili smo Varaždina 1:0. Mogli smo čak i te utakmice i ja bih domaćni sjesti. Rezultat to je završiti drugačije, ali se ne bi imao što drugačije. Mora pitanje vidio mi je... Tako je, ovo sve je pitanje, zahvaljujem se i samo na kraju... Ode. Čekajte, samo sekunde, mikrofon pa mogu. Zanima me, vjerojatno se vežu neke zanimljive priče. Bilo je uspjeha, Ja sam kolega Krajvić Ilija, gospodin je dobio poznano iz bilo izbornik, pa je dobio drugi grad ponovno, onda me zvao i imamo trebao kao ozbiljan trener koji će uvojiti jednu selekciju i se vrlo brzo uklapali su se termini kvalifikacije za evropski kup, odnosno zajednički kup u Kairu i bila mediteranske igre u Albaniji. I ja sam išao tamo, ja sam vodio tu selekciju. Na način da sam u mjesec dana bio u stalnoj relaciji Bengazija-Tripoli. Vidite, sad pratite situaciju kakav je to bio Bengazija i Tripolija. Ja sam tamo radio u kampu, u tih mjesec dana sam ja u stvari selektirao neki 20 igrača. Nikad mi nitko nije prišao i rekao, čak nisam znao, mi treba mi samo jednom me pitao čovjek, je li mi netko nešto sugerirao? Jer je mi bilo čudo da sam ja faktički više igrača uzeo iz Bengazija nego iz Ahlija koji je iz Tripolija koji je bio uvijek rečeno privilegiran klub, lijepo je to veliki i tako. I moji dojmovi, moji utjeci iz Lidbe su bili jako dobro. Mi smo u mjesec dana zložili momčad koja je nakon priprema u Tunisu igrala sa Tunisom i Tunisku 5:0. A za mjesec i pol dana smo tim istim igrom izbacili Tunis. To je to šta ja znam. Cibalija izbaci neće biti reala, ali... Mislim, taka razlika je tuniški nogometni igristi, jel? Znači nije bilo pritisak od strane Gazatevića? Ali nikakvog pritiska. Čak što više, gospodin Muhamed, sin od pokojnog Gaddafija, on je bio predsjednik Nogometnog saveza i bio je voditelj telekomunikacije. I mi smo igrali utakmicu sa Talijanima, koji smo bili jako dobri, koji smo ih kupili. I posle utakmice mi je došao prevoditelj je rekao mi da je bio pamet i da je oduševljen, da će čovjek ne, on bi došao kod nas večeras. Čovjek je došao sa majkom, čovjek je došao i tu jedan smo sa Marokom, to smo dobili i bio je u slačionici. Znači njim je nadušio, nisu se njim daći stresli, sve je bilo prije, dobili smo tu utakmicu, dobili smo veselje i prošli toga sam završnicu i imam dobro iskustvo i sve. Nosim ništa reći. Iako sam možda živio u nekim drugim tamo pomoći. A ono što sam tako živio. Evo, gospodo, u ime građanskog nogometnog kluba danas, ja vam želim, vama i vašim obiteljima, čestitati blagoslovljen Božić i uspješnu 2012. godinu i da naša suradnja bude korektna, ja bih rekao iskrena i nadam se da ćemo u tom nabiti. Hvala lijepo.